Dobrodošli u predavanje koje se zove Strah od neustrašivog. Za početak objasnit ćemo vam mehanizam nastanka straha. Zatim pokazati kako je to kada straha nema. Na primjeru jedne žene kojoj nedostaje amigdala, struktura ključna u nastanku samoga straha. I za kraj zaključit ćemo kako bi naš život izgledao da nema straha. Je li to dobro ili bi nas trebao biti strah od neustrašivog? Pa počnimo. Kako bismo ga bolje razumjeli, potrebno je razjasniti kako uopće nastaje strah. Radi se o nizu lančanih reakcija koje pokreće vanjski podražaj, nešto što vidimo, kao na primjer pauk, osjetimo ili čujemo, a završava lučenjem različitih kemijskih supstanci, neurotransmitera, koje onda pokreću raznovrsne odgovore našega organizma. Već ste svi svjesni da je ovaj proces autonoman, na njega ne možemo utjecati, ne možemo se oduprijeti, iako bismo možda to ponekad i htjeli. Prije nego što opišem put nastanka straha, navest ću ključne strukture u tome putu. Prvo imamo talamus, od koji odlučuje gdje će poslati podatke koje primi iz naših očiju, nosa ili bilo kojega organa koji je prenio potencijalnu opasnost. Zatim osjetni korteks koji interpretira podatke koje je dobio od talamusa, daje primjere što bi to moglo biti. Hipokampus koji pohranjuje informacije i izvlači već dobivene slične informacije iz našega pamćenja, kako bi uspostavio kontekst određenom stimulansu. Onda amigdala koja povezuje sve informacije i donosi zaključak je li stimulans koji smo dobili okom, uhom, njuhom potencijalna prijetnja i trebamo li osjećati strah ili ne. Također, važna je zapamćanje straha kao takvog. I konačno, hipotalamus koji aktivira fight or flight odgovor ukoliko je to potrebno, ukoliko je izazvan strah. Postoje dva puta nastanka straha, kortikalni, high road i subkortikalni, odnosno low road. High road zahtjeva suradnju svih 5 struktura koje sam malo prije navela. Dakle, imamo informaciju koja ide u talamus, zatim u osjetni korteks, pa hipokampus, amigdalu i u konačnici hipotalamus. Dok low road informacija iz talamusa direktno ide u amigdalu i zatim u hipotalamus. Oba rade istovremeno i procesuiraju svaku informaciju koja potencijalno može izazvati strah i zahtjeva naš pravilan odgovor. Objasnimo ih na primjeru. Nalazite se u svojoj kući, u svojoj sobi. Čujete glasan zvuk iz kuhinje. Low road se može usporediti s reakcijom maloga djeteta kada se uplaši. Reagira bez ikakvog razmišljanja, neovisno o posljedicama. Dok high road možemo objasniti na temelju odgovorne odrasle osobe koja promišlja o tome strahu, pravi temeljiti plan prije ikakve reakcije. Low road bi vas mogao navesti na razmišljanje da je netko u kući, pokušava vas ubiti, morate bježati glavom bez obzira. Talamus je dobio slušne informacije, poslao ih do amigdale koja je aktivirala hipotalamus i vrijeme je za fight or flight reakciju. S druge strane, high road razmatra i druge mogućnosti, druge uzroke zvuka iz kuhinje. Informacija ponovno odlazi do talamusa. On nju ovaj put šalje u osjetni korteks, gdje se postavljaju razne teorije o tome zvuku, što bi to moglo biti. A zatim u hipokampus, gdje se te teorije dokazuju, uspoređuju sa zvukovima koje smo već čuli i u konačnici se u hipokampusu donosi zaključak kakav bi to zvuk mogao biti. Informaciju se prosljeđuje u amigdalu, koja odlučuje treba li aktivirati hipotalamus i reagirati ili se pak radilo o bezazlenom zvuku. Na primjer, imate kućnog ljubimca koji je srušio neku posudu i u stvari sve je u redu. No, bitno je naglasiti da kada smo izloženi nekoj stresnoj situaciji, postoji mogućnost da naš mozak ipak reagira nešto drugačije i da se low road, odnosno subkortikalni put, ipak prije aktivira, pa osjetimo strah. Naprimjer, znojimo se, srce nam ubrzano lupa, a kada promislimo o cijeloj situaciji, ipak donesemo zaključak da je sve u redu i da nije tako strašno. Vjerujem da su vam takve situacije svima dobro poznate. Upravo zbog toga svi bismo ponekad htjeli ne osjećati strah, biti neustrašivi, no je li to uistinu osobina koju si želimo? Prije nego vam damo odgovor na to pitanje, poslušajte priču o ženi koja nije osjećala strah. Poznata pod inicijalima SM, potpuno joj nedostaju obje amigdale, a rekli smo da ta struktura igra ključnu ulogu u diferenciranju neke informacije kao prijetnje ili ne. Bez amigdale, SM jednostavno ne može odrediti je li neka situacija opasna po život ili nije. Ona je bila podvrgnuta raznim pokusima kako bi se utvrdila točna funkcija amigdale i kako se u stvari njezin nedostatak prezentira. Znanstvenici su pacijentici prezentirali egzotične zmije i paukove. Ona je tvrdila kako ih mrzi, te ih pokušava izbjeći.
No kada su joj se prezentirale navedene životinje, ona ih je počela dirati. To je iznenadilo znanstvenike, ali i nju samu. Na pitanje zašto dodiruje nešto što mrzi, postala je zbunjena i izjavila da ju je preplavila znatiželja. Također, SM je ispunjavala brojne upitnike, zaokruživala koje sve osjećaje osjeti tijekom dana i situacija kojima je izložena, ali niti u jednom trenutku nije osjetila strah, nije zaokružila strah u tom upitniku. Dakle, naša pacijentica se u svakodnevnom životu susretala s brojnim traumatičnim događajima koji su u njoj mogli izazvati osjećaje kao što su, na primjer, sreća i tuga, ali nisu mogli izazvati osjećaj straha. Iste godine su veterani koji su se vraćali kući iz Iraka i Afganistana oboljeli od PTSP-a. Njihove živote ometao je strah, nisu mogli funkcionirati zbog njega, a često nisu bili u stanju napustiti svoj dom zbog stalno prisutnog osjećaja opasnosti. U nevjerojatnom kontrastu SM je imuna na takva stanja i ne pokazuje simptome posttraumatskog stresa. U biti, traumatični događaj ne ostavljaju nikakav emotivni trag na njezinom mozgu i shvaćajući kako mozak obrađuje strah kroz slučajeve poput njenog, jednog dana ćemo možda moći stvoriti tretmane koji selektivno ciljaju područja mozga koji dopuštaju da strah preuzme naš život, ali ga ne bi smjeli potpuno eliminirati. Kako mi percipiramo život bez straha? Što bismo sve učinili da ne osjećamo strah? Neki bi možda dali otkaz na poslu, neki bi prodali kuću i počeli putovati. Ja osobno bi počela više parkirati u rikverc, ali u stvarnosti većina nas bi izumrla. Za razliku od nje, također imamo nocebo efekt. Većina ljudi je čula za placebo, ali relativno malo ih je čulo za nocebo efekt, čak i u krugovima medicinskog osoblja. Što je to zapravo nocebo efekt i koja je razlika između placeba i noceba? Dakle, placebo je pozitivan odgovor na neku tvar koja je inertna, odnosno pozitivno razmišljamo, pozitivno će nam i biti, a nocebo je suprotno od tog. Nocebo je nus pojava na neku tvar koja je inertna. Možda to najbolje objasniti na primjeru iz pravog života. I tu sam izabrala Koro sindrom jer je onako dosta zanimljiv. To je stanje stalnog straha od povlačenja genitalija gdje imamo iznenadne panične napade zbog uvjerenja da se penis uvlači u tijelo i da će to dovesti do smrti, a kod žena postoji strah od nestanka vagine, uvlačenja bradavica. Zašto se pojavljuje i koji mu je okidač ni dan danas nije zapravo poznato. Najčešće se pojavljuje u azijskim zemljama, ali s vremenom se počeo pojavljivati u Africi, Sjevernoj Americi, Europi, a najpoznatiji slučaj one epidemije iz Tajlanda. Tamo je 76. godine zavladala masovna panika i 350 muškaraca je posjetilo liječnika u strahu od tog sindroma. I svi su bili uvjereni kako im se penis smanjuje i bojali su da bi u potpunosti mogao nestati. U zaključku, nekad je prisutna premala količina straha, nekada prevelika, kao na primjer ovaj strah od nestašice WC papira za vrijeme pandemije koronavirusom. U konačnici, strah nam je evolucijski potreban radi preživljavanja i izbjegavanja opasnosti, jer kako bi naš život izgledao da se svi penjemo na ove visine radi savršenog selfija. To je to, hvala na pažnji.